Ukidanje epidemioloških mjera i povratak na staro normalno s radošću su dočekali i na Varaždinskom placu, stoga je nečudi gužva uoči nadolazećeg blagdana. Brojni su građani u nabavu nezaobilaznih namirnica za uskršnji stol ovih dana krenuli upravo na Varaždinski plac. Uskrs je jedan od najveći kršćanski blagdan, im je najveća gužva, jedna od najvećih gužva na našem placu, pogotovo post danas, riba se kupuje, ribarnici i sve ono, mladi luk, hren, rotkvica, sve što treba za uskrsne blagdane, obzirom da evo radi tržnica i u subotu, tako da i sutra čekamo gužvu, sigurno će biti gužva. Najnovija istraživanja pokazuju kako će čak 2/3 hrvatskih građana ove godine štedjeti pri kupnji namirnica koje će se naći na njihovom uskršnjem stolu. Naime, dok je lani 54% ispitanika tog istraživanja najavljivalo štednju pri kupnji namirnica za Uskrs, u ovogodišnjem istraživanju štednju najavljuje njih čak 66%. Štednja ne čudi s obzirom na to da se suočavamo s najvećom inflacijom u posljednjih 15 godina, kao i da je potrošački optimizam u Hrvatskoj potonuo i trenutno se nalazi na razinama iz vremena lockdowna u proljeće 2020. godine. No usprkos tome, cijene na Varaždinskom placu nisu pretjerano rasle, kaže Cigler. Jedna tržnica ima tu prednost u odnosu na trgovačke lance, sve nema domaće vlastite proizvode. Je i njima nešto ovoga, sigurno i benzini i sirovine su poskupile nešto sitno, ali tu baš ne primjećujem nekakvu razliku u odnosu na prošlu godinu, tako da su cijene više manje otprilike iste. Iako je većina Hrvata sklona nešto manjoj potrošnji za ovogodišnji Uskrs nego što je to bio slučaj lani, građani će si ipak priuštiti uskrsni doručak ili ručak. Istraživanje pokazuje da će ove godine 78% ispitanika u Hrvatskoj imati uskrsni obrok, što znači da gotovo 4/5 Hrvata ostaje vjerno očuvanju uskrsnih običaja. Zadovoljni su stoga prodajom i prodavači na Varaždinskom placu. Blagdani su, pa normalno da kupuju više. Niko ništa ne pita koliko košta, svi su se nekak normalizirali prema dućanima, pa onda i plac, znači domaća roba. Ako je i malo skuplja, ne komentiraju, rađe to kupuju. Ipak je piška. Jeste vi osobno dizali cijene svojih proizvoda? Pa nisam baš, ja ne. 5 kuna rotpica, 5 kuna luk, 10 kuna mrkva, peršinje 20, ne znam, ja nisam. Ništa dizala. Dolaze na plac, ali ne toliko. Ja mislim da malo manje. Je. Jeste li vi osobno dizali cijene svojih proizvoda? Ne. Ne, ostali smo na istim cijenama kako su bile, jer gledajte, ljudi nemaju novaca. Ne, nije povišeno baš ništa. Sve kak su cijene bile, tak jesu. Iznosi i planirane uskrsne potrošnje veoma su različiti, a istraživanje pokazuje da će nešto više od 1/5 građana za popunjavanje uskrsnog stola potrošiti između 200 i 299 kuna. Nešto manje građana, njih oko 18%, za uskrsnu trpezu ove godine namjerava potrošiti između 300 i 399 kuna, a otprilike jednak broj do 500 kuna. Jesu li zadovoljni ponudom na Varaždinskom placu, primjećuju li poskupljenja i koliko namjeravaju potrošiti na blagdanske namirnice, pitali smo naše sugrađane. Ima praktički svega. Pa i cijene, koliko vidim, za sad nisu ovoga skočile gore, s obzirom da su rekli da bi išle cijene gore. Vjerovatno će potrošiti isto kao i prošle godine, ali to se već primjećuje da je 20 do 30% da su gore cijene, jer sam već uzeli neke stvari i osjeća se razlika. Možete reći koliko otprilike namjeravate potrošiti za uskršnju košaricu i bez čega ne možete? Pa bez čega, to je bez šunke. Jaja se normalno ne može i mladog luka. A potrošit ću, ja mislim, oko 500 kuna. Većinom sve sam već kupila, jedino ovo luka i sira, to, za kolače. Šunkica je već doma spremna. Koliko otprilike namjeravate potrošiti na košaricu uskršnju? Za šunku mislite? Općenito. A ne puno, do 400 kuna ne više, nema šanse. Koliko namjeravate potrošiti na uskršnju košaricu? Mi polagano trošimo, pa nemamo ukupni zbroj za sat. Ne kupamo od jedan put. Znači malo po malo? Malo po malo. I recite mi, bez čega nećete moći ovaj Uskrs klasično? Pa bez ribe i bez šunke i pečenja. I bez piva.
Bez obzira na povećanje cijena, zaključak je svih da se tradicija mora očuvati i nastaviti bez obzira na inflaciju i probleme. Stoga, iako možda skromniji, no prethodnih godina, ni ove godine na blagdanskom stolu neće nedostajati tradicionalnih jela i slastica. Ukoliko vam još nešto nedostaje, sve potrebne namirnice na Varaždinskoj tržnici možete nabaviti još sutra, s obzirom na to da na Uskrs i uskrsni ponedjeljak ista neće raditi.